Tija Dožić-Čamđić, o zlatnoj generaciji plivačkog kluba Jadran, Herceg Novom, o pobjedama i životnim lekcijama. Nisam nikad bila brza na jeziku da nekoga uvrijedim, ja lično. I nisam, ja se nadam Divno. Da nisam nikoga uvrijedila. Jer, ali to je kontrola jer, i to je ona disciplina. Jer sam imala prilike da čujem brzu tuđu riječ, znate, koja je kao sjekira, kao kamen. Emisija Mojih pet, srijeda u 18.10. Drugi program.